superjunak, stariji brat. Jednom davno, u kući punoj ljubavi, živio je šarmantan dječak. Nazovimo ga Hanan. Imao je blistave, znatiželjne oči i najživlji smijeh, poput slatke pjesme ptica. Njegova malena soba bila je ukrašena svjetlećim zvijezdama, s policom omiljenih slikovnica koje su otvorile vrata brojnih bajki. Njegove igračke bile su njegovi cijenjeni drugovi, sudjelovali su u mnogim imaginarnim bitkama i pobjedničkim igrama, donoseći slavu malom Hananu. Hanan je bio središte svemira svojih roditelja. Mama mu je bila najbolja prijateljica. Tata mu je bio omiljeni suputnik u avanturi. Hananov svijet je bio lijep i ugodan, baš kakav je i on bio. A onda se nešto promijenilo. Jednog toplog, ljetnog dana, tata ga je pokupio kod bake i sa širokim smiješkom rekao: Hanane, sada si stariji brat. Zbunjen, ali zaintrigiran, pridružio se tati. Ulazeći u kuću, iznenadni čarobni val ga je pogodio, osjetio je nešto neobično. Poput oblaka, sunčevih zraka, cvijeća i šećerne vejate umotane u jedno. Da, imao je sićušnu mlađu sestru. Bila je najmanje ljudsko biće koje je ikada vidio. Čak manja i od pahuljastog smeđeg mačića u susjedstvu. Oh, kakve je divne, bucemaste male ruke i obraze imala. Nježna poput latica ruže, potpuni snop radosti umotan u mekanu, nebesko-plavu deku. Kad joj se približio, otvorila je svoje sićušne oči, najjasniju nijansu plave. Osjetio je izljev radosti, ljubavi i nečeg čudnog što nije mogao imenovati, ali duboko u sebi, znao je, to je bilo malo ljubomore. Kako je od zvijezde svemira svojih roditelja postao brat, dijeleći svjetla reflektora s ovom slatkom djevojčicom. Ipak, mama ga je posjela, poljubila mu čelo i rekla mu veliku vijest da će Hanan biti najbolji stariji brat na svijetu. Postojale su posebne, uzbudljive odgovornosti za Hanana. Pričanje priča njegovoj sestri, gledanje kako raste, čuvanje i voljenje, pjevanje uspavanke za spavanje. Njegov um su zatrpale ideje. Upravo je dobio svoju najveću, najvažniju ulogu, biti najbolji stariji brat. S vremenom je Hanan naučio kako biti nježan prema njoj, naučio je kako napraviti smiješna lica samo da bi čuo njeno dragocjeno hihotanje. Svake noći, prije nego što je noć prekrila kraj, Hanan je sjedio blizu krevetića svoje sestre, držeći njezine male, ružičaste prste u svojima, i pjevao slatku, nježnu uspavanku. Spavaj moja sestrice malena, u snobima je duga šarena. Mjesec i zvijezde će ti sjati, dok se ne probudiš svome bati. Braco te čuva malena, slatko sanjaj, u snovima je duga šarena. Za svakog starijeg brata i sestru širom svijeta, zapamtite, u redu je osjećati se preopterećeno, a možda čak i pomalo ljubomorno, kada nova beba uđe u vaš život. Uostalom, vi ste bili prvi. Ali uskoro ćete otkriti kako je lijepo biti stariji brat ili sestra. Postajete vodič, prijatelj i bitan dio putovanja vašeg malog brata ili sestre. To je lijepa, dragocjena uloga koja je puna korisnih avantura. Dočekajte je raširenih ruku i velikog srca punog ljubavi. Uostalom, velika braća i velike sestre su superjunaci u pričama svoje mlađe braće i sestara. A za Hanana, njegovo putovanje kao starijeg brata tek je počelo, dug put čarobnih trenutaka i dragocjenih uspomena. Konačno je shvatio da je on još uvijek zvijezda u svemiru svojih roditelja. Postao je još veća i ljepša dolaskom njegove mlađe sestre. U sebi je pronašao osjećaje ljubavi za koje nije ni znao da ih ima. Kao stariji brat, Hanan je pronašao svoju novu i nevjerojatnu supermoć. Kraj.